Ako želite održati online konzultacije 1 na 1 putem sustava Omega i Tau, potrebno je prvo otići na vaš e-kolegij, potom lijevo u bloku navigacija kliknuti na poveznicu sudionici. Na popisu sudionika trebate pronaći ime studenta s kojim želite komunicirati i potom trebate kliknuti na njega. Kada vam se otvori profilna stranica tog studenta, dolje, desno, imate okvir koji se zove Tau. U njemu se nalazi poveznica privatna video sesija s korisnikom ili korisnicom i ime te osobe. Kliknite na to. Na ovoj stranici koja vam se sada otvori, imate mogućnost pokretanja sesije. Kada vi kliknete na priključi se sesiji, u tom trenutku student će dobiti e-mail koji kaže korisnik taj se priključio vašoj privatnoj sesiji. Kliknite ovdje kako biste se i vi priključili sesiji. Osoba će kliknuti na ovaj link koji se zove ovdje i potom će se spojiti na tu sesiju. Vi trebate uključiti svoju kameru i svoj mikrofon i onda komunicirate s vašim studentima. Nakon toga koristite ovu video sesiju kao bilo koju drugu u sustavu Tau. I to je to.